Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet obrazuje kadar koji će u budućnosti svojim znanjima i prikupljenim vještinama pomagati... Ne. Što me prekidaš? Čekaj da ti objasnim. Ajde. Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet je jedna visokoškolska ustanova koja obrazuje stručnjake koji kada izađu iz faksa ne pomažu ranjivim skupinama, nego oni zapravo omogućavaju osobama s invaliditetom, djeci s teškoćama u razvoju i ostalim rizičnim skupinama da oni sami dosegnu najveću moguću razinu samostalnosti u svakodnevnom životu. Nakon ove sjajne definicije koju nam je Lara ponudila, saznaćemo i kako to izgleda jedan prosječni dan u životu studenta Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta. Pa, uglavnom, naš fakultet je baziran, koncipiran je na tome, to je usmjeren da imamo šta više vježbi i prakse. Tako da, prosječan dan se sastoji od predavanja od 8 ujutro do tipa 10, onda kreću vježbe koje se nalaze na različitim lokacijama, socijalnim ustanovama, školama, u svim dijelovima grada Zagreba, gdje zapravo nas mentori vode kroz direktan rad sa našom ciljanom populacijom, te zatim slijedi pisanje izvješća, seminara, zadaće, što zapravo objedinuje visoko stručnu bazu, ali i znanstveno istraživačku podlogu. A osim izvrsnih rezultata na državnoj maturi, još jedan od uvjeta za upis na Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet zasigurno jest i prijemni ispit. Prijemni ispit zapravo je jedna od odlika našeg fakulteta, pošto se on sastoji od dvije razine. Prva razina je pismeni test intelektualnih sposobnosti, te je on eliminacijske naravi. Zatim slijede intervjui direktni sa našim profesorima, od kojih je onaj na logopediji također eliminacijski, dok su motivacijski na socijalnoj pedagogiji i na edukacijskoj rehabilitaciji. Također bih poručila svim maturantima koji planiraju upisati naš fakultet, neka se uključe u neki oblik volontiranja sa ciljnom populacijom sa kojoj bi jednom od budućnosti htjeli raditi, samo da steknu dojam o tome o čem naš fakultet zapravo je. Lara, što je sa izvannastavnim aktivnostima na fakultetu? Naši studenti su zapravo izrazito aktivni u svim područjima javnog života, te je sam aktivizam se cijeni i poučava se i primjenjuje se. Imamo osim studentskog zbora Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta, djeluje i udruga studenata logopedije Logomotiva, udruga studenata socijalne pedagogije Popci i studentska organizacija studenata edukacijske rehabilitacije Rehov, koja je bazirana zapravo na modulu oštećenja vida. Pa eto, čuli ste, ako upišete Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet, zasigurno ćete imati ispunjen studentski život, moći ćete promatrati kako čovjek zapravo može napredovati izvan svojih okvira i na kraju ono što Lara nije spomenula, smjerovi na tom fakultetu su deficitarni, što znači da nećete imati problema sa zapošljavanjem. Stoga upišite Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet.